U sudaru kamiona i autobusa kojim su djeca iz srednjoškolskog centra Istočna Eliđa otputovala na ekskurziju Italija, Francuska, Španija, poginuo je suvozač iz autobusa, a 12 djece je povrijeđeno. Tragična nesreća dogodila se jutros na autoputu A21 koji povezuje Torino i Brešu. Učenici su dobro i to je ono što je trenutno najvažnije za našu ustanovu, rekao je ovo sekretar srednjoškolskog centra Istočna Eliđa Veselin Mijanović. Oni su bili smješteni u lokalnu bolnicu na liječenje i na utvrđivanje posljedica i od udesa i nakon toga su pušteni i bit će smješteni u hotel. Kada je riječ o daljim koracima, te da li će đaci odmah nazad za BiH, Mijanović kaže. Planom i program ekskurzije bilo je planirano svakako da sutra večer, znači u subotu 15.9. u večernjim satima treba da se vrate u Istočno Sarajevo, tako da će svakako da se vrate. E sada, u dogovoru sa učenicima, roditeljima i profesorima, tačno vrijeme polaska za BiH će biti naknadno utvrđeno. Iz Generalnog konzulata BiH u Milanu Srni su potvrdili da je prilikom udesa poginuo suvozač autobusa koji je vozio državljane BiH. Cijeli dan sam ovdje sa djecom, bilo je hospitalizovano 22 djece i još dvoje je ostalo, ali očekujem da će i oni biti pušteni, jer je riječ o lakšim tjelesnim povredama. Oni će najvjerovatnije večeras nastaviti put. Kada je riječ o transportu stradalog, potrebni su određeni dokumenti. Konzulat je uključen, porodica mora da dođe da preuzme tijelo, sve ide nekim svojim tokom. Načelnik opštine Istočna Eliđa Marinko Božović istakao je kako konstantno dobijaju provjerene informacije te da roditelji ne dižu paniku. Božović je izrazio i žaljenje zbog smrti suvozača autobusa. U kontaktu smo sa direktoricom, razgovaramo, sve što bude potrebno, stojimo na raspolaganju kao lokalna zajednica da se ovaj problem prevaziđe, sve što bude potrebno vezano za organizaciju drugog autobusa koji će otići po ovu djecu će biti riješeno dogovorom između lokalne zajednice i predstavnika škole, naravno i u saradnji sa ovim prijevoznikom. Iz Vlade Republike Srpske poručili su da će obezbijediti svu potrebnu pomoć i podršku učenicima i nastavnicima srednjoškolskog centra koji su u Italiji imali saobraćajnu nezgodu. Kako javljaju italijanski mediji, policija još utvrđuje uzroke tragedije.